iživljavati. Prema tome, muškarci, krećite se, a možete i pješačiti. I to je dobra vježba. I još ako ste na moru, ili pak ako se ohrabrite pješačiti od Zagreba do mora. To je velika stvar. O čemu je riječ, zna naša Ivana. Ivana, dobro ti jutro. Imaš jednog kandidata koji je prohodao upravo od Zagreba do Splita. Put ka sreći, dobro vam jutro. Put ka sreći nazvao je Marko Kovač svoje putovanje od Zagreba do Splita, a krajnji cilj mu je bilo Lastovo. Mi smo inače u planinarskom društvu Mosor, a Marko je njihov član, inače magistar geografije. Marko, dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, vi ste pješačili od Zagreba preko Splita do Lastova, ne onim najkraćim putem našom Dalmatinom, nego najdivljim, ali najljepšim putevima. Tako je. To je bilo znači preko planina koje se nalaze između Zagreba i Splita, iako se ja čak išao malo i preko Gorskog kotara, što nije najkraći put, ali to je zbog ljeta naših planina. To se sve dogodilo 2010. godine. U ljeto. Pretočili ste u jedan dokumentarni film, prikazali ste ga samo na Mosoru i ovo je praktički prva premijera u pitomom varijanti. Tako je, da. Prošlo ljeto za vrijeme Mosor Film Festivala je bila tamo premijera i do sad jedini put prikazano u javnosti, a večeras će biti ovdje u društvenim prostorijama HPD Mosor prikazan ponovo i nakon toga ću još malo ispričati u vezi cijelog predavanja i usporediti sa nekim drugim stazama. Evo, ovo što sad gledamo, ove fotografije, vjerojatno je to je sve gdje ste hodali. Najprije, što vas je nagnalo na put, a drugo, kako je bilo? Kako je bilo preko tih planina? Ljeto je bilo, je li bilo otrovnica? Ljeto je bilo, tako da je vrijeme najstabilnije bilo, tako da se što manje opreme mora nositi. Studirao sam geografiju, tako da preko ljeta sam volio istraživati područje Hrvatske, prije svega planine i otoke, tako da je to bio nekakav idealan spoj lijepo rekreacijom i poznat planine kroz slobodno ljeto. Gdje je bilo najzahtjevnije? Najzahtjevnije je bilo u principu Bijele stijene, znači to je tehnički najteži put, jer sam cijelo vrijeme nosio 20 kg na leđima, nekad i više, Velebit i ovaj dio, znači iz Dalmatinske Zagore, što je bio srpanj, pa je bilo temperature oko 40 stupnjeva, a ništa hladovine. Jeste li sretali, evo ja sam pitala, otrovnice ili neke druge, manje opasne životinje? Ja volim zmije, tako da nažalost nisam nijednu otrovnu živu vidio. Bilo je 2 pregažena poskuka na cesti, jer oni vole asfalt i toplu, pa je neki auto vjerojatno ih ujutro pregazio i tako. I onda ste došli do Splita i jedrilicom se prebacili do svog krajnjeg cilja, do Lastova. Tako je. Odlično. Dakle, svi oni koji žele, večeras u 20 sati u planinarsko društvo Mosor mogu doći i poslušati ovo zanimljivo predavanje, ali i čuti nekoliko planinarskih savjeta. Naime, na Mosoru je snijeg, tako da i zapravo iz prve ruke mogu saznati kako nam je vrijeme i na Mosoru. Tako je. Biće pitanja i odgovora. Pozivni ste se čuli. Lijep pozdrav iz Splita. Marko, hvala vam lijepo. Hvala vam. Hvala ti lijepa Ivana i čestitke Marku, svaka čast na ovoj ideji i na ustrajnosti. I poticaju ustrajnosti, tako je. Mi vas sada vodimo do Zagrebačkog zoološkog vrta.